U ovom videu zapisu ću pokazati kolika je struja, snaga i faktor snage dvije fluorescentne sijalice i onda ću umjesto njih zamijeniti LED cijevi i to sa dvostranim priključkom i sa jednostranim priključkom. Uključit ću. Znači, dvije fluorescentne sijalice 36 W, struja 0,9, snaga 89 i ovo je faktor snage 0,56. Sada sam uključio jednu LED sijalicu sa dvostranim priključkom i jednu sa jednostranim priključkom. Stavio sam LED starter, kratko spojnik i ona ne radi, a ova sa dvostranim priključkom radi i evo njene struje 0,08, 18 W, toliko jest i faktor snage kod ove LED cijevi je kapacitivno 1. Evo sada sam prespojio drugi kraj ove LED cijevi sa jednostranim priključkom i uz LED starter, evo i ona radi, sada je struja 0,17, a snaga 38 W, što znači da je ona sada veća za 4 W. Sad ćemo, ovo je sa uključenim priušnicama koje nisu potrebne, a faktor snage ostao je isti, znači 1 kapacitivno. Hoću da pokažem da su ovi zateci u direktnom spoju kod sijalice sa dvostranim priključkom i jedna strana i druga strana, znači oni su spojeni, dok kod ove sa jednostranim priključkom, evo situacije, znači ovdje priključujemo napon, to normalno ne može biti spoj direktni, a ovdje ja sam ostvario spoj sa jednom malom briknicom, to mi je bilo najlakše. Znači, kad skinem ovu briknicu, evo je, i ne vidi se. Znači, otpor je beskonačan. Znači, moguće da neke cijevi sa jednostranim priključkom imaju ovdje otpor 0. Kod ovih što nisu spojili ovi zateci, mora se uraditi promjena ožičenja ili napraviti ovako kao što sam ja jednu briknicu. To bi bilo sve. Doviđenja.